dolaskom ljeta porastao broj štetočina u vrtovima i garažama. Provjerili smo zašto. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ljeto i sve više vremena boravimo na otvorenom prostoru. Upravo zato sve više građana primjećuje porast broja štetočina u vrtovima ili garažama. U našoj veterinarskoj stanici saznali smo zašto zmije, miševi i štakori sve više dolaze u naseljena mjesta. Ako i vaš vrt posjećuje sve više štetočina, uzrok tome je topla zima koja je iza nas. Životinje poput zmija, štakora i miševa zato su lakše preživjeli zimu i sada se u potrazi za hranom sve više približavaju naseljima. Još jedan razlog njihova ulaska u vrtove, garaže i šupe je i velika količina oborina, što znači da su njihova prirodna staništa natopljena vodom. Ako su divljinu zamijenili vašim domom, postoji nekoliko načina da ih se riješite. Grad Zaprešić provodi dezinsekciju, znači provode se neke propisane mjere na nivou samog grada, a ljudi lokalno mogu također još se služiti nekim neotrovnim postupcima, znači nekim ljepljivim podlogama ili nekim otrovima koje mogu kupiti u polju apotekama i njih koristiti za smanjivanje populacije štetnika. Sve navedeno može biti i prevencija, no postoji još jedan način da zaštitite svoj dom. Nekad je bilo logično da stado ima pastirskog psa koji je, znači, branio stado od vuka. Tako i mi imamo mačke koje tjeraju određenu količinu glodavaca i onda one, zapravo te štetočine ne prilaze toliko blizu nama ako imamo neku od pratitelja. Ne? Stoga, ako se odlučite nabaviti macu ili psa, možete udomiti neke od njih koji se nalaze u našoj veterinarskoj stanici. U posljednja 24 sata policija bilježi nekoliko prometnih nesreća. Pogledajte izvješće. Od događaja koje smo zabilježili u toku jučerašnjeg dana na području policijske postaje Zaprešić izdvojili smo sljedeće. Jučerašnjeg dana u vremenu od 16.25 do 17.40 sati u Vrdovcu. Za sada nepoznati počinitelj iz nezaključanog parkiranog automobila izvršio krađu jedne torbe sa prenosnim računalom i više komada prijenosnih memorija. Šteta na slavim događajem procijenja oko 1900 kuna. Osim toga, bilježimo još jednu prometnu nesreću koja se dogodila jučerašnjeg dana u 10.45 sati na kolniku u ulici Ante Starčevića u Zaprešiću, a isto je prouzročila vozačica koja je upravljajući osobnim automobilom udarila drugi propisno parkirani automobil. A materijalna šteta koja je nastala u nesreći cijeni se na oko 1000 kuna. Ozlijeđenih osoba nije bila, a drugi događaja nismo zabilježili. Sutra u 19 sati možete pogledati novu epizodu naše emisije Plugin. Možete saznati više o proizvodnji domaćih prirodnih sokova, voća i povrća, akupunkturi životinja i još mnoge zanimljive priloge. Slijede i ostale najave. Ok, zovemo sve na Nori dvore, četvrti po redu, od 4. do 6.9. Na stupe Let 3, SARS, dječaci, Filtilen, Morzo, Mandrili, Radioaktiv. Uz sve to imat ćemo free climbing i paintball, da se ekipa malo iskuše u svoje vještine. Naravno, uz to bit će i nekakve nagradne igre. Pa eto, pozivamo sve da dođete i ko ne dođe, Margaret. Ćao! S najavama završavamo današnje vijesti. Hvala vam na pažnji i doviđenja!